Čak 17 zemalja, nesuđenih sudionica Eurosonga 2020. još uvijek čeka svoju prvu pobjedu. 18 ako uključimo i Hrvatsku, jer je ona naša jedina pobjeda grupe Riva, ipak ostvarena pod drugom zastavom. Neke zemlje smo već predstavili, a preostale ćemo u dva dijela. U ovom prvom su Albanija, Moldavija i Armenija. Albanija, koja se natječe od 2004. godine, gotovo uvijek među prvima odabire svog predstavnika i pjesmu za Eurosong, pa je tako bilo i ovaj put. Arilena Ara pobjedila je na 58. izdanju njihovog festivala, ali na jedvite jade. Naime, međunarodni članovi žirija dali su najviše bodova njezinoj konkurentici, Elvani, a pjesmu Šaj pogurali su domaći članovi ocjenjivačkog suda. Pjesma je kasnije dobila novi aranžman i prijevod na engleski, Fall from the Sky. Arilena je inače sa samo 14 godina pobjedila na X Faktoru, a popularna je i u Rumunjskoj. Jednu godinu staža manje od Albanije ima Moldavija, koju je trebala predstavljati svestrana Natalija Gordijenko, najmlađa dobitnica titule Artis Emerit, koju za iznimne uspjehe u glazbi dodjeljuje moldavski predsjednik. Bila je i profesionalni DJ te vodi emisiju Nacionalne lutrije. A već je bila na eurovizijskoj pozornici i to 2006. godine kada je osvojila 20. mjesto. Ove godine bi se natjecala s pjesmom prokušanih autora Prison, s kojom je uvjerljivo pobjedila na moldavskom izboru. 2006. godine na Eurosongu nam se pridružila Armenija, no i ona bez prvog mjesta do sada. Ove godine taj uspjeh bi pokušala ostvariti Grkinja Atena Manoukian, Armenka po baki s tatine strane. Za njezinu pobjedu na nacionalnom izboru najviše je zaslužan međunarodni i domaći žiri. Naime, prema glasovima publike bila je tek treća, dok je prvi bio bivši pobjednik dječjeg Eurosonga Vladimir Arzumanian s 5 puta više glasova. Publici očito nije bila legla pjesma Chains on You, a kako bi prošla kod šireg gledateljstva nećemo nikada doznati.